Kurti se 10 puta pozivao na Bajdena. Palmer tražio od opozicije da izađe na izbore. Primjerka tvrdi da danas priziva ubistvo braće Vučić. Pitanje strateške stabilnosti najvažnije za Bajdena i Putina. Ovo su samo neke od naslova koji se mogu naći na naslovnim stranama dnevne štampe. Nju prelistavamo i komentarišemo u društvu urednika Istinomer Vesti. Moj sagovornik je Siniša Dedeić. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. I hajde da krenemo od obraćanja predsjednika Srbije i u tom svom obraćanju je rekao šta se zapravo dogodilo u Briselu. Pa eto, kratak vaš osvrt na to što smo juče čuli. Pa čuli smo opet interpretaciju događaja. Dakle, ne znamo da li se to stvarno dogodilo i na koji način se dogodilo. I mi imamo... Ali zar nema svaka strana svoju interpretaciju? Pa, nažalost, da. I tako je to već godinama. Evo, sada predsjednik je najavio za 22. Čini mi se da će se obratiti u Skupštini. Možda ćemo tada čuti nešto više. On je izbjegavao do sada. 2019. se, čini mi se, prvi put pojavio govoreći o Kosovu. Do tada je izbjegao da to čini. U tom trenutku je, ako se sećate, i opozicija bila van parlamenta. Mnogi su rekli da bi opozicija trebala da se vrati, da postoji pitanje. U tom trenutku su bili protesti na ulicama. Opozicija naravno nije želela da se vrati. Ovoga puta je parlament praktično jednostranački i pitanje ko će tu postaviti pitanje. Da li će moći da se nešto više sazna od onoga što je predsjednikova interpretacija. Inače, ovakvi događaji obično se prate već poznatim medijskim ritualom u kome predsjednika prate praktično kao na pakleni vikend, na pakleni odlazak tamo i ovamo kod nekih ovih i onih, a on se onda posle toga slavodobitno vrati kao heroj. I to je već prilično jasna matrica u kojoj mi saznamo više kako je predsjednik bio ljut, kako je bio rezolutan, kako je bio hrabar, nego konkretno o čemu se razgovaralo i da li je uopšte moguće postići dogovor. Čini mi se također da je ovdje opet u pitanju kupovina vremena. To je nešto što predsjednik i ne krije da čini. Čini mi se da je sada... A koji je sada vama rok? Šta pretpostavljate? Do kada, do kog trenutka se sada kupuje vreme? Su izbori sada nešto, neki deadline do kog ne bi trebalo ništa da se odredi po pitanju Kosova? Pa mislim da je to konstantno njegove politike. Ne samo na spoljnom, nego i na unutrašnjem planu i da je... Od izbora do izbora, mislite? Pa ne, praktično svih ovih 9 godina neka kupovina vremena. Dakle, on uspeva u tome da baci udicu što dalje, da se čeka neko rešenje, neki događaj, nešto što će se dogoditi i vreme prolazi. Praktično prošlo je 6 meseci u tome šta će biti sa Stefanovićem. On je, čini mi se, u novogodišnjem intervjuu pričao o tome, o prisluškivanju, o nekim mogućnostima i već je krenulo da se priča da je Stefanović taj koji je na ledu. Pa su onda pomerane te sedice. A šta nam je pokazalo raspad te, nazovimo, afere ili već kako možemo to da karakterišemo, te ujdurme koja se stvorila oko Nebojše Stefanovića? Pa neko je rekao, tresla se gora, rodio se miš, a nisam rodio ni miš. Da je to opet kupovina vremena i tih 6 meseci zapravo može se slobodno reći, iako je pregrubo zvuči, da je zamajavanje javnosti. Pa smo mi nasamareni, to sam htjela da vas pitam. Smo mi novinari koji smo se onako analitično bavili tim sukobom i pokušavali da dokučimo šta se krije iza toga i da smo nasamareni. To je ta vrsta pseudodogađaja koja se nameće, jer jednostavno da... u nedostacima drugih rešenja, onda se nameću te vrste problema, te vrste priča o kojima se mantra u medijima cirkuliše i po ovim prorežimskim i po ovim drugim medijima, svak na svoj način, ali u suštini se govori o jednoj istoj stvari. Dakle, Vučić je uspeo da nametne svoje teme i na taj način on kupuje vreme. Čak i rekao za Stefanovića, sada sam kupio još 3 meseca pa će na jesen da odluči. Tako da je on opet bacio tu taj, mogu slobodno da kažem, mamac još do jeseni, tako da je sada praktično kraj juna, a mi smo imali po znacima navoda, zabavu koja je trajala punih 6 meseci. Kad kažete zabave, one su počele i u pravom smislu te reči. Došlo je do opuštanja svih mera. Naime, ukidaju se polako sve epidemiološke mere. To je izjavio zamenik gradonačelnika Goran Vesić. S druge strane, premijerka Ana Brnabić je rekla da se još uvek ne ukidaju restriktivne mere. Vi ste provukli u Istinomeru kroz vašu, kako se to zove već, mašinu istine. Ocenili smo je. Ocenili ste, da. I ocena su kratke noge. Tako je, tako je. Jer, pa u suštini, svih godinu i po dana slušamo različite informacije. Slušamo i od struke, i od struke po znacima navoda, i od funkcionera. Slušamo različite informacije i onda se nadležni začude, na primjer, zašto je odziv za vakcinaciju takav kakav jeste. A opet, s druge strane, ne nastoje da ubede taj drugi deo argumentima ili da pokušaju da upregnu svoju medijsku mašineriju, da pokažu ljudima zaista na argumentovan način da li je ta vakcinacija, odnosno zašto je ta vakcinacija važna. S jedne strane, i to je populizam, ne želeći da se zameraju u ogromnom broju biračkog tela koje ne veruju u vakcinaciju ili ne želi da se vakciniše. I oni jednostavno pokušali su različitim metodama, ali sada su, čini mi se, odlučili da otvore sve. A mislite da je to razlog zašto vlada ili država nije odlučnije krenula u neku kampanju za vakcinaciju? Ta kalkulacija rejtinga? Kalkulacija, da. Čini mi se da nisu želeli da se na taj način odlučnije odluče na akciju, da se ne bi zamerili nekima kojih ima, čini mi se, prilično, jer to je, kako se to obično radi po fokus grupama, su došli do zaključka da im ne bi išlo u prilog da na taj način ubeđuju verovatno svoju ciljnu grupu. Da, evo, kada govorimo o epidemiji, jedna interesantna vestica koju sam pronašla u danas je da je broj beba u Nemačkoj u martu najveći za posljednje 22 godine. To pokazuju njihovi istraživanja, prenosi DPA agencija, dodajući da to izgleda ima veze sa razvojem pandemije koronavirusa, da presečemo malo nekim pozitivnim, ali i onako vrlo interesantnim podatkom. Dakle, znamo koliko Nemačka kuburi sa natalitetom i koliko im je stara nacija. A kada govorimo o toku pandemije, također mislim da smo od predsjednika Srbije imali tu najavu da će na jesen epidemija biti, kako je on rekao, da će imati pik ili da će podivljati, sada parafraziram, a također smo imali i neko mišljenje stručnjaka. Dr. Šekler je rekao, ja kad bih bio korona i kad bih video sve ovo, ja bih rekao jupi. Jel imate utisak da smo se preterano zaleteli i kad pogledate šta se dešava u drugim zemljama, gde Engleska produžava lockdown, a gde kod nas, evo, to je također jedna vest u novinama, nemate termin za svadbu do jeseni, znači planiraju se sve proslave. Jel treba da budemo zabrinuti? Pa trebalo bi budemo zabrinuti, čini mi se, prošle godine u ovo vreme ili malo ranije. I da nas ne popušta ta zabrinutost do sada. Ne, nego jednostavno u trenutku kada su proglašeni izbori i kada su čak i bile kampanje izađimo sada napolje, dosta smo bili unutra, sada je vreme da izađemo napolje, da bi samo jutro nakon izbora jedan od viđenih članova kriznog štaba se oglasio ne 5 dana pre izbora ili 5 dana posle izbora, nego upravo jutro nakon izbora sa katastrofičnim scenarijom, jer će nam se dogoditi to, to i to. Mesec dana, sećamo se kako izgledao jun prošle godine ili čak i ceo maj ili pola maja, da je onda nastupilo onakvo leto. Tako da ja se nadam da se to više neće desiti i svi smo umorni. Naravno da smo bili umorni i čini mi se već kraj marta od te korone, a ne samo nakon godinu i po dana potpune iscrpljenosti i čekanja da se nešto sredi. Ali ne konsultujući struku, ne konsultujući krizni štab, doneti takve neke mere u najmanju ruku je neodgovorno. I nadam se da nam se to neće obiti u glavu. Da. Evo, Blic na naslovnoj strani donosi tekst "Saznajemo poruku američkog predsjednika za Balkan. Palmer tražio od opozicije da izađe na izbore. Američka administracija insistira da opozicija izađe na izbore i učestvuje u političkim procesima u Srbiji. To je posljednja u nizu poruka koja je preneta opozicionim funkcionerima od strane Amerikanaca." To saznaje ovaj list. A imali smo to, pa hajde da nazovemo takmičenje, odnosno sa kim se Palmer susreo od opozicionih lidera. Tu se također premeravala snaga u opozicionim redovima. Koliko je važno, kome je u stvari važno da srpski parlament bude drugačiji od i bude, da ne bude ovako jednoumlje u srpskom parlamentu? Pre svega nama bi trebalo da bude u interesu da bude drugačiji parlament, samo što to ne zavisi samo od želja, niti od toga da se po svaku cenu izađe na izbore, nego čini mi se da je većina opozicionih stranaka već ponudila neka, ne mogu da kažem rešenja, jer se ne sjećam da je bilo nekih dubljih rešenja, mada ih je bilo, ali jednostavno su rekli da na izbore neće izaći ukoliko 6 do 9 mjeseci ne budu imali makar korektne medijske uslove, ako ne u potpunosti fair. Dakle, od 9 mjeseci već mislim da ne možemo da govorimo ili je knap. Da, čini se da već prolazi taj rok, ali i ukoliko bi 6 mjeseci bilo, mada je pitanje u ovakvoj situaciji, je to nama nezamislivo da će da se dogodi, ali ukoliko opozicija ili deo opozicije koji je bojkotovao izbore pristane na ovakve, slične ili uslove koji su bili tokom prošle godine, mislim da neće moći da računaju na veliki broj birača. A kako čitate ovo interesovanje Amerikanaca? Jel mislite da oni mogu da pruže neki vid garancije da će se nešto poboljšati u smislu i izbornih uslova i svih onih zahteva koje opozicija traži na tim međustranačkim razgovorima? Možda je u pitanju samo želja. Možda je u pitanju namjera da pomire dve nepomirljive strane, a to, čini mi se, nije ništa novo, jer kako smo slušali da je to... Ali ovo početak uključivanja stranih ambasada, stranih diplomata. Dakle, da, samo se govori kod nas ne može da se promeni ništa ukoliko to neko sa strane ne želi. I sada kada imamo ovako nešto, jel to znači da su i neki spoljni faktori možda doneli odluku da ovde možda bi trebalo da se izvrše neke političke promene? Mislim da i tokom prošle godine bilo takvih sugestija i da je to bilo i iz Evropske unije i iz Amerike, bar ono što smo čitali u medijima, i da i tada, i to ne samo pred izbore, nego je to trajalo, pošto su izbori bili zakazani za mart prošle godine, to je bilo onda ona cela koja je već predprošla godina, tako da opozicija nije prihvatila onaj deo bojkotaške opozicije, nije pristao na te uslove, tako da ukoliko se ne promeni nešto ili se ne desi nešto zaista korenito drugačije, mislim da većina ovih stranaka, ne mogu da garantujem baš sve, ali neće opet izaći na izbor. Hvala vam mnogo što ste bili naš sagovornik, Siniša Dedeić iz Istinomera.